Dobar večer, poštovani gledatelji. Osporavani generalni urbanistički plan grada Zagreba nije prošao na glasanju u Gradskoj skupštini. Presudni su bili glasovi HDZ-a koji je glasao protiv prijedloga svog koalicijskog partnera, gradonačelnika Zagreba Milana Bandića. No sve je to rezultat pritiska gradske oporbe, stručne javnosti, udruga i samih građana koji su nedavno održali veliki prosvjed protiv politike Milana Bandića. O političkoj situaciji u glavnom hrvatskom gradu večeras u Presingu razgovaram s gradskim zastupnikom platforme Zagreb je naš Tomislavom Tomaševićem. Dobrodošli. Dobar večer vama i vašim gledateljima i gledateljicama. Zastupnik platforme Zagreb je naš, ali i predsjednik kluba zastupnika Lijevog bloka. Da, u Lijevom bloku su Zagreb je naš još Radnička fronta, Nova ljevica i Zagrade. Jučer ste uistinu proslavili pad GUP-a. Čini se da i vas sve to skupa pomalo iznenadilo. Pa nije nas iznenadilo, ali nema mjesta sad za neki triumfalizam jer bitka je dobivena, ali rat i dalje traje, da se tako izrazim. I na neki način bili smo spremni na različite varijante, nismo znali naravno kako će to završiti jer se lomilo stvar u HDZ-u, vidite, već tjedan dana, ali smo bili spremni na sve varijante. Ono što nas je, nekako nam se nije smjelo dogoditi jest da na kraju HDZ recimo napravi manevar da ne budu izglasani njihovi amandmani, ali da onda izađu iz skupštine. I onda bi bilo prebrojavanje između zastupnika Milana Bandića i rezervnih žetončića, da to tako kažem. A to bi prije svega bili Kartelo i Esih, po meni, unatoč njihovim izjavama da ne bi glasali za GUP. A onda bi, s druge strane, bilo 19 iz oporbe plus troje Hasanbegovićevih za koje smo bili relativno sigurni da neće glasiti za GUP jer ne mogu vidjeti više ni nacrtane ni Bandića, a još manje svoje dojučerašnje kolege Bruno Esih i Krešimira Kartela. U tom slučaju što bi bilo? Kažete, to vas je brinulo? To pa nije nas brinulo, nego smo jednostavno morali uvijek imati dovoljno ruku za taj scenarij. U tom scenariju... A bili ste dosta disciplinirani kao oporba. Stalno vas je bilo 19. Da, 19 plus ovih troje. Da. Znači, Hasanbegović i 22, a njih bi bilo onda u toj varijanti da Esih i Kartelo podrže GUP, kao što su podržali i proračun, kao što je Kartelo držao kvorum kada je bila odluka o ovom poskupljenju otpada. U toj varijanti bi bilo 22 na ovu stranu našu protiv GUP-a, 21 za GUP. I zato je bilo bitno doista da svaki zastupnik u toj igri živaca, znači i kada se skoro izglasavalo u ponedjeljak na večer i utorak ujutro, ta četiri pokušaja da svaki puta bude... Ali to je uistinu bila igra živaca. Dakle, na večer u ponedjeljak Prgomet odgađa... Prekida sjednicu za iduće jutro. Iduće jutro koliko? 2-3 puta se odgađa zbog nedostatka kvoruma jer nema vladajućih. Na kraju ste vi otišli pred vladu. Da, mi smo prosvjedovati. Pa mislim, šta ćemo raditi? Došli smo u skupštinu, ima nas dovoljno, a vladajuća većina ruši sama sebi kvorum. Mislim, to ima samo u Hrvatskoj. Ja to nigdje nisam vidio. Pa obično oporba ruši kvorum, ne vladajuća većina, sami sebi. Čak i bilo je nekih zabavnih situacija gdje je potpredsjednik skupštine koji je sada u vladajućoj većini zaboravio sebe uračunati taj kvorum. Tako da skoro bi došlo do situacije da je bila kolegica Sumpor, da nije bila na putu, čak bi imali i kvorum i bez HDZ-a i Bandićevih, jer potpredsjednik iz njihove većine koji je pokušao utvrditi kvorum se isto mora brojati. Tako da bi zapravo mogli ići odmah na glasanje GUP-a. No, sve su to bili manevri zapravo vladajuće koalicije u Zagrebu, ali i u državi, dakle HDZ Bandić. Na kraju čini se da je HDZ htio odgoditi za ožujak glasanje, a na kraju će s ovim odbijanjem GUP-a to biti odgođeno za najranije kraj svibnja, je li tako? Ovako, znači, za početak treba reći ovo što ste i vi rekli u ovom samom uvodu. Znači, da ja vjerujem da zapravo da nije bilo tog putovanja u Dubaji koje se pokazalo kobno za Bandića, da nije bilo tog dogovora sa tvrtkom Eagle Hills i potpisivanja tog memoranduma, ja vjerujem zapravo da bi GUP bio izglasan već u proljeće. Ali budući da je bio taj sastanak, budući da su oni očito dogovorili nešto za područje hipodroma i Velesajma, što se nije moglo po sadašnjem GUP-u, znači tražili su naknadnu prenamjenu i za hipodrom i za Velesajma. Očito po meni da grade luksuzne stanove, jer to su upravo ta ista tvrtka radi zapravo u Beogradu, znači u našem susjedstvu. I onda upravo zbog toga se digla onda i struka, pa onda i udruge, pa onda i oporba. I tada kreće ta igra, zapravo s naše strane taktika zapravo zavlačenja i odugovlačenja različitim procedurama.
zbog čega je onda uskraćena i suglasnost prvi put od strane ministarstva, pa se to nije moglo izglasati u srpnju. Nakon toga uspjeli smo nekako svim zajedničkim snagama dobiti tu ponovljenu javnu raspravu koju je Bandić odlučio napraviti u gluho doba ljeta. Sjetimo se u prva dva tjedna kolovoza. Međutim, unatoč tome, inicijative građana su uspjele mobilizirati čak 31 tisuću primjedbi. To je 7 puta više nego na prethodni GUP. Kaže Bandić da su primjedbe bile po modelu copy-paste, slično napisane, samo sa drugim potpisom. Ja ne vidim, čak i da jesu, ja ne vidim nikakav problem u tome. Znači, to su građani i valjda su znali šta potpisuju i tekako su se slagali s time što piše i ne vidim nikakav problem da se i podudaraju te primjedbe. Jer one i dalje održavaju mišljenje tih građana koji ih šalju. Tako da, nakon tih 31 tisuću primjedbi, jednostavno, iako je Bandić najavljivao glasanje o GUP-u već početkom rujna, jednostavno fizički da ih sve obrade trebalo proći nekoliko mjeseci. I nakon tih nekoliko mjeseci taman GUP dolazi onda na dnevni red u 12. mjesecu prije predsjedničkih izbora. I Plenković tada traži od Bandića makni taj GUP sa dnevnog reda, ne želim rizik vezano za predsjedničke izbore, međutim i Bandić ga posluša. Međutim, na kraju se Kolinda Grabar-Kitarović, zbog kojeg se taj manevar i dogodio, je sama zeznula i sama je išla izjavljiva da bi nosila kolače Milanu Bandiću u zatvor. Sama se s njime, sama mu je pjevala na rođendanu i tako dalje. Na završnom skupu čak u drugom krugu su zajedno bili u Sesvetama. Znači, potpuno suluda koncepcija u HDZ-u za tu kampanju. I šta se dešava? Nakon rezultata predsjedničkih izbora, gdje su vidjeli koliko je malo zapravo dobila kandidatkinja HDZ-a u Zagrebu, a koliko je puno primjerice dobio Dario Juričan, koji je cijelo vrijeme napadao Milana Bandića u toj kampanji, već u prvom krugu. On je dobio gotovo 9%. Pa da, znači, kad su vidjeli koliku štetu je zapravo HDZ-u, kolika je šteta nanesena tim slizavanjem zapravo sa Milanom Bandićem, onda su odlučili promijeniti taktiku. I onda je još dodatno ih utvrdilo u tome da možda ipak ne bi trebali glasati za GUP, upravo tih 20.000 ljudi na prosvjedu. Ja moram reći da sam u tih 10 godina borbe protiv Milana Bandića i kroz inicijative građana i udruge građana organizirao ili suorganizirao one prosvjede u Varšavskoj i tada je bilo puno, nekoliko puta manje ljudi nego sada. Znači, ovo je definitivno bio najveći prosvjed protiv Milana Bandića ikad. Nakon tog prosvjeda su se užarili telefoni u HDZ-u i jednostavno je postojao je sve veći pritisak da se to ne smije pustiti Milanu Bandiću, jer će biti velika šteta i nepopravljiva šteta za HDZ i na parlamentarnim i na lokalnim izborima. Međutim, najveći ulog su naravno bili unutar stranački izbori u HDZ-u i onda još kada su se Miro Kovač i Milijan Brkić odredili da treba glasati protiv GUP-a, oni su upravo ta kontrastruja Plenkoviću na tim unutar stranačkim izborima, tada je jednostavno Plenkoviću to postao preveliki zalogaj. Znači, vidio je da ako glasa za GUP, ako pusti svoje da glasaju za GUP, da će ga onda tući time na unutar stranačkim izborima i zato su išli na taj manevar sa 15 amandmana kako bi odgodili odluku. Ali kako tumačite da Bandić nije pristao na manevar da odgodi glasanje za ožujak, nego išao sad na ovo da se zapravo odbaci GUP i da ga tek za 3 mjeseca ponovno može staviti na dnevni red, što će zapravo onda biti taman negdje u vrijeme prije parlamentarnih izbora? Pa Bandić jednostavno nije više ništa vjerovao Plenkoviću. Pa već ga je zeznuo nekoliko puta. Znači, stalno mu je to odgađao, molio ga za odgodu da bi onda na kraju rekao, mislite li da će evo obstati koalicija i u gradu i u državi ta Bandića i Plenković? Mislim da postoji interes i s jedne i s druge strane da opstane. A s druge strane, ono što sad mogu čuti danas iz nekih unutar stranačkih redova jest da se zapravo zbraja municija i oružje, da se vidi da li se može ići u frontalni rat i ko bi pobjedio u tom frontalnom ratu. Milan Bandić je sad doista, ovo mu je bilo veliko poniženje s jedne strane, veliki politički udarac i onako je percepcija da je on gotov i da je politički otpisan, a sada još da mu ne prođe tako nešto bitno što gura svim srcem, trudi se, on radi na tome već godinama. To mu je bio jednostavno veliki udarac. I sad je stvarno pitanje do koje mjere on može se osvetiti HDZ-u. Znači, ja i dalje mislim, ko i većina analitičara, da ti žetončići Bandićevi u Saboru još nakon predsjedničkih izbora, a i puno prije, ali definitivno nakon predsjedničkih izbora su lagano, kao što smo mogli vidjeti, počeli napuštati brod koji tone. Sumnjate da bi rušili vladajuću većinu? Točno, ja mislim da je to
prazna prijetnja i da zapravo ne vjerujem da Bandić može srušiti Plenkovićevu vladu u Saboru. Je li ovo, prema vašem mišljenju, početak političkog kraja Milana Bandića? Apsolutno sam u to uvjeren. Znači, ali njega su često otpisivali, pa i na zadnjim lokalnim izborima svi su mislili da će izgubiti izbore za gradonačelnika, na kraju pobjedi. Pa on je doista mačka sa 9 života, da se tako izrazim, ali ovo mu je 9. Ovo mu je 9. Nikad nije bio slabiji, nikad nije imao ovakve prosvjede, nikad nije bio ovoliko toksičan, nikad nije imao ovoliko afera, nikad nije imao ovako jaku oporbu u skupštini. Apsolutno nikad. Ono, ja sam kao građanski aktivist očekivao od oporbe da puno ranije u skupštini riješi problem Milana Bandića, međutim to se nije dogodilo i upravo zato smo se neki od nas i aktivirali kroz platformu Zagreb je naš i ušli u politiku i onda vidjeli zapravo kako i klub lijevog bloka sa samo 4 zastupnika od 51 može značiti itekako jednu bitnu prevagu u borbi protiv Bandića i na tom planu u skupštini, a naravno da je bitno i sve ono što su napravile strukovne udruge i sve što su napravile udruge građana na tim prosvjedima i tim primjedbama itd. U toj sinergiji i sa ovom situacijom da su vrlo brzo unutar stranački izbori, pa onda parlamentarni, pa odmah lokalni izbori, jednostavno je to čak i za HDZ koji su imali interesa u tome da GUP prođe. Posebice su imali interesa u amandmanima da ti amandmani prođu, jer su neki od njih bi se i materijalno itekako koristili sa tim amandmanima. Mislite na ove HDZ-ove amandmane? Da, ali ne samo. Čak imate Bandićeve amandmane gdje se zapravo evo, recimo, jedan Bandić amandman baš u Sloboštini, zelena površina rezervirana za park u Novom Zagrebu, veliki centralni, se prenamjenjuje iz Z1 u M1, znači mješovita namjena pretežito za stambenu izgradnju. Ja sam gledao podatke u službi za procjenu nekretnina i svaka ta nekretnina bi se povećala vrijednost oko 10 puta. Znači konkretno možemo reći 15 eura Z1, sa tim potezom pera u M1 to postaje 150 eura po metru kvadratnom. Bivši gradski zastupnik HDZ-a do 2016. godine, jedan od vlasnika parcele, 5,5 tisuća kvadrata, čista zarada 5,5 milijuna kuna. Koji? Dražen Bilokapić. Znači, međutim, prenamjenom bi dobio 5,5 milijuna kuna čista zarada. Jednostavno bi mu se uvećala vrijednost. Mm-hmm. Naravno, to može biti slučajnost, jel tako? Ne mora biti ni vraćanje usluge, niti mita. To može naravno biti i slučajnost. Očekujete li jer baš nekako, pretpostavljam da se i vama to često dešava, da vam zastupnici nakon 4,5 godine i odbijenih 31 tisuću primjedbi baš se desi da nekako vaša parcela ja nemam parcelu se desi u amandmanu. A da, nemam ni ja. Nemam ni ja. Međutim, evo, taj amandman je bio na kraju Što očekujete, dakle, sad da bude s GUP-om? Hoće li ovaj isti ponovo doći u zastupničke klupe i kad? Ili očekujete, vi ste rekli treba posve novi GUP, ali je li to realno očekivati od Bandića i HDZ-a? Pa ovako, znači, sada svi spinaju kao prvo HDZ je zaslužan za ovo. HDZ nije zaslužan, nego je HDZ bio prisiljen da ovo napravi i morali su vagati šta im je veća šteta. I izabrali su iz njihove perspektive manje zlo, ali da im je bilo lako nije. Jer da im je bilo lako, oni bi zapravo prije tjedan dana srušili GUP i onda bi preuzeli zasluge. To bi bilo onda zapravo više, nekako bi podijelili te zasluge i sa oporbom i sa drugima. A ovako, tjedan dana mučenja, natezanja, nekog postavljanja gdje kažu imamo 15 amandmana, samo jedan ako ne bude izglasan mi ćemo srušiti cijeli GUP i onda od tih 15 sami povuku 4 amandmana. Pa onda nikako da dođe do tog principijelnog izglasavanja nego ga predsjednik skupštine u zadnji čas u ponedjeljak na večer bez ikakvog razloga odgađa tvrdeći da postoje neke imaginarne replike koje niko od ni nas ni od novinara nije vidio, pa onda opet odugovlačenje u utorak. Znači to je jednostavno tu dakle, se pokazivalo. Što očekujete sad kad je riječ o GUP-u? Pa znači prema poslovniku skupštine isti GUP može doći za 3 mjeseca opet u skupštinu. Ukoliko bi se on mijenjao, onda cijela procedura ide ispočetka i mislim da to nije nikakva opcija. Ukoliko dođe potpuno isti GUP, nekako bi logika nalagala i zdravi razum da bi HDZ morao imati isti stav i da taj stav ne bi smjelo promijeniti to što su prošli unutar stranački izbori. Kako će oni građanima objasniti biračima, a to su zbog birača napravili da se ne rade tako veliku štetu, da su bili protiv lošeg GUP-a prije unutar stranačkih izbora, sad su oni prošli, evo, odjednom potpuno isti GUP i mi smo za. S druge strane, čak i da idu sa istih 11 amandmana, šta će Bandić reći? Zašto ih nije pustio sada tih 11 amandmana, a pustit će ih u svibnju? Znači, to nema nikakve logike. S druge strane,
Ako se Bandić sada može osvetiti i HDZ-u, onda to treba sada napraviti. Ako ne može, pa zašto bi HDZ išao na ruku u svibnju još bliže parlamentarnim izborima i išao izglasavati najgori prostorni plan u povijesti Hrvatske? Pa dobro, možda bi to bilo još gore za HDZ da pa bilo bi, znači, da. Ono, bujrum. Jer ne mora, kažu, biti u svibnju, može to biti u rujnu, taman. Znači, samo nek izvole, ali ja vjerujem da će, ukoliko se opet nađe na dnevnom redu GUP, vjerujem da će biti prosvjedi još brojniji i još žešći. I to će doista onda biti HDZ-u put da izgube i parlamentarne izbore i da budu pokošeni na lokalnim izborima u gradu Zagrebu. Kad je riječ o samoj skupštini, zanimljiv presedan se dogodio. Dakle, spomenuli ste jedinstvo oporbe svih 19 zastupnika. Tako ste vi u ime oporbe bili kandidirani za potpredsjednika gradske skupštine, onog oporbenog na koje ima pravo. Međutim, to nije prošlo prvi put, je li tako? Pa tako kažu kolege. Ja sam u skupštini samo 2,5 godine, on mi je prvi mandat. Kolege koji su puno duže kažu da je to jednostavno nečuveno, da je to antidemokratski presedan. I posebice uz obrazloženje koje su dali, da je mislim, potpuno nevjerojatno. Znači, Bandić je izgovorio da to pravilo da dvoje potpredsjednika ima pravo oporba i da se sama ga bira vrijedi samo za konstruktivnu oporbu, ali ne za nekonstruktivnu oporbu. A s druge strane, Ana Stanić Rukavina, potpredsjednica skupštine, predsjednica kluba, znamo je iz afere i predsjednica upravnog vijeća, šta već ne, oko bolnice Srebrnjak i mnogih upravnih vijeća. Ja ne znam ni koliko, kako ona uopće zna koliko je. Ja mislim da ona ne može ni nabrojati sva upravna vijeća gdje je, a kamo da zna šta se tamo dešava. Međutim, ona je izgovorila da potpredsjednik skupštine ne može biti netko tko tako nekulturno komunicira. Tako da, evo, to je razina, znači, gdje zapravo Milan Bandić odlučuje tko je to podoban da bude kandidat oporbe. Hoćete li biti kandidat oporbe za gradonačelnika? Rekli ste da imate tu ambiciju, no možete li se ujediniti? Vidimo da iste ambicije imaju i Gordan Maras i Anka Mrak-Taritaš. Može li tu doći do ujedinjenja i možete li vi biti taj jedinstveni kandidat? Pa ja sam rekao, ja imam te ambicije. Posebice sada, nakon ovog mandata u skupštini, doista mi je sve više manje jasno i šta funkcionira u gradu, što ne funkcionira, koji ljudi su ok, koji nisu, na koji način treba mijenjati stvari, koliko bi trebalo vremena da se promijene stvari. Vjerujem da je puno toga što me još čeka, što nemam pojma, su zapravo neki kostori u ormaru od nekih skrivenih jamstava za kredite, ugovora koji su potpisani, a da nitko ne zna da jesu, memoranduma o razumijevanju itd. Ali netko treba početi čistiti taj nered. Ja sam spreman na to, imam ambiciju. Naravno, prije svega treba me podržati stranka u tome, odnosno članovi Zagreb je naš, a zatim i koalicijski partneri. Dobro, to možemo reći da će zapravo, da je već sad očekivano da dobijete podršku, ali što je s podrškom SDP-a, GLAS-a, ostale oporbe? Pa vidjet ćemo i za ovo. Ja mislim da ništa to ne treba podrazumijevati. Mi smo ustrojeni kod demokratske stranke, jedni i drugi i treći, znači i koalicijski partneri naši i Zagreb je naš. A što se tiče drugih stranaka, za sada čini mi se da imamo 4 javno izrečene ambicije. Osim Anke Mrak-Taritaš i Gordana Marasa, čini mi se da je kolega Renato Petek isto tako izrekao takvu ambiciju. Nitko još nije službeno kandidat niti svojih stranaka, kamoli da je počela kampanja. Mislim da su te ambicije legitimne. Mislim da ono što stalno inzistiram u medijima, da ne želim govoriti niti o svojim prednostima, niti o tuđim manama, jer mislim da je ključno u ovom trenutku da oporba ne krene u međusobno, znači, kritiziranje i nadmudrivanje ko je bolji, a tko je lošiji, jer je to put prema zapravo samouništenju. Znači, ipak je Bandić načet, ali to i dalje ne znači da je gotov. I tu oporba prije svega treba odraditi posao do kraja. To može jedino zajedničkim snagama. Naravno da su razgovori i dalje u tijeku da li se može naći zajednički kandidat oporbe već za prvi krug. Minimum je da se u drugom krugu podrži bilo koga tko prođe protiv Bandića iz oporbe u drugi krug. To se nije dogodilo na prošlim izborima, a mislim da je stvarno da je to nužno da se dogodi barem to na ovim izborima. I mislim da ima dovoljno vremena i za te razgovore, a onda i za kampanju. Ali sada nije vrijeme dana, za kampanju. Ali evo, vidjet ćemo. Kratak predah, poštovani gledatelji reklame. Onda se vraćamo u pressing. Gost je Tomislav Tomašević. Možete se i vi uključiti u emisiju pitanjima na e-mail
pressing.zg@n1info.com. Vraćamo se uskoro. Gost Presinga je Tomislav Tomašević, gradski zastupnik platforme Zagreb je naš u Gradskoj skupštini grada Zagreba. Za sad dovoljno glupu, jer Zagreb ima i drugih problema. Nismo ga ni načeli još, nismo ni pričali o Manhattanu, o garažama, o donjogradskim blokovima i tako dalje. Jasno, ali to je, mislim, više manje poznato, dakle, što bi sve donijela ta betonizacija grada. U najmanju ruku, ako i nije poznato, ja se ipak nadam da je to od ovih izmjena GUP-a i pitali ste me za novi GUP. Da, ja sam se zalagao i Zagreb je naš se zalagao od početka. Znači još u kampanji u 2017. godini za lokalne izbore da idemo na novi GUP za 21. stoljeće, na novim stručnim podlogama koje bi nas kao Zagreb stali u kontekst uopće 21. stoljeća po različitim temama. Jer je ovaj GUP toliko puta mijenjan da je ko mrtvi konj kojeg mi i dalje udaramo, a to nema nikakvog smisla. I u tom smislu ne vjerujem da će Bandić započeti izradu novog GUP-a, a i ne vjerujem da će ovaj GUP biti usvojen. Ali dalje je na snazi stari GUP, ništa se tu dramatično nije dogodilo. Govori se o nekom zaustavljanju razvoja grada i dalje sve ide po starom GUP-u normalno. Rekli ste da imate ambiciju kandidirati se za gradonačelnika i recimo da postanete, rekli ste, dočekalo bi vas sigurno kostura iz ormara. Što mislite, što bi vas dočekalo u Zagrebačkom holdingu? Kako biste riješili problem, pa da se blago izrazim, prevelikog broja zaposlenih u poduzećima holdinga? Da, pa ja mislim da u svakom slučaju za neka poduzeća to stoji u holdingu, za neka ne. Evo, mogu sa sigurnošću reći da stoji za Čistoću. Jer tu se vidi da je zaposlenih po recimo istom broju korisnika kada bi se usporedilo na 1000 korisnika sa recimo Ljubljanom, koja ima najbolji sustav odvojenog prikupljanja otpada, u Čistoći radi oko 4 puta više zaposlenih. Nego u Ljubljani. Zagreb je veći od Ljubljane. Ne, na 1000 korisnika. Aha, na 1000 korisnika. Na 1000 korisnika. Znači, njihovo poduzeće Snaga samo za taj aspekt koji se isto bavi i održavanje zelenih površina i tako dalje, ali baš za aspekt prikupljanja otpada u odnosu na Čistoću negdje oko 4 puta manje. Ali čuli smo o ovim aferama na suđenju, pa ne, Milanu Bandiću, kako se zapošljavalo. Dakle, ne, jasno je to. Dočekala bi vas sigurno jedna radna atmosfera gdje biste bili nepoželjan. Mislite li da bi tko god da postane gradonačelnik nakon 19 godina Milana Bandića mogao uvesti reda u gradsku upravu i u holding? Naravno da bi. I uvjeren se da bi mogao to i zapravo iz ovog iskustva već sada, pošto kao zastupnik u skupštini idem i po holdingu i na odborima vidim predstavnike holdinga i gradske uprave i tako dalje, moja procjena je da negdje jedna trećina ljudi u Zagrebačkom holdingu zna raditi svoj posao i želi raditi svoj posao. Samo jedna trećina? Jedna trećina. Za jednu trećinu ja mislim da zna raditi svoj posao, ali ga baš ne radi, a jedna trećina niti želi raditi, niti ga zna. I što biste tu uradili? Biste li otpuštali ljude? Postoje, naravno, mislim, ako ljudi će raditi, ako će se prilagoditi novom sustavu gdje nema više zapravo situacije, ali treba reći, manje je to uvijek slučaj na onim radnicima koji rade na terenu i tako dalje, a najveće je to slučaj upravo u tim upravama i tim suludim stotinama savjetnika i tako dalje koji ništa ne rade. Znači tu uglavnom nastaju ti viškovi. Vaša platforma neće to biti se zauzima za građanski nadzor holdinga zato što ima puno poduzeća u monopolu. Kako bi to funkcioniralo u praksi? Pa evo, konkretno, za početak svakako javni natječaj za upravu Zagrebačkog holdinga što se tiče nadzornog odbora. Mi sada imamo skupštinu gdje je samo jedan, zapravo troje članova skupštine su predstavnici vlasnika, odnosno grada Zagreba, i to su Milan Bandić i dvoje njegovih najbližih suradnika. Jedno vrijeme smo imali holding gdje su sve stranke i pozicije i opozicije i skupštine bili članovi skupštine i mogli su bar na taj način kontrolirati šta se uopće dešava.
znači za nas trenutno u gradskoj skupštini holding je crna kutija. Mi nemamo nikakve ovlasti. Iako se radi o 3-4 milijarde kuna prihoda, mi nemamo nikakve ovlasti nad Zagrebačkim holdingom. To je potpuno po zakonu, nažalost lošem, u ingerenciji gradonačelnika. Po meni, osim znači, javnog natječaja za upravu, u nadzorni odbor ne mogu biti samo predstavnici politike. Naravno, ne ni predstavnici pozicijskih stranaka, nego bi trebali biti i opozicijskih stranaka, ali ne samo predstavnici politike, nego i predstavnici radnika. Sada je to običan slučaj da je to jedan radnik prema zakonu o trgovačkim društvima. Mislim da to nije dovoljno. Da za prave zviždače, kako se ne bi znalo tko je zapravo od predstavnika radnika neke problematične stvari odao medijima kada se krše pravila javne nabave i tako dalje, mislim da ih treba biti više od jedan u najmanju ruku. S druge strane, predstavnici korisnika, predstavnici fizičkih korisnika, znači građani koji žele kvalitetne, jeftine, dostupne komunalne usluge, isto tako i industrija koja isto to želi, mislim da bi isto tako trebali biti zastupljeni u nadzornom odboru, tako da ne da upravljaju poduzećem, ali da nadziru to upravljanje kako bi imali kontrolu ne samo od strane politike, nego i od strane, ajmo to reći, cijelog društva kroz različite interesne grupe. Naravno je recimo udruge građana, primjerice ako govorimo o zaštiti okoliša, svakako i udruge građana koje se bave i bore za neko opće dobro, ovisno sad od komunalnog poduzeća do komunalnog poduzeća. Znači, to je model koji je u nekim francuskim gradovima, u nekim talijanskim gradovima i svakako mislim da bi bio dobar u Zagrebačkom holdingu. Veliki je problem otpada. Ustavni sud je privremeno obustavio poskupljenje. Evo, sami ste spomenuli Čistoću, rekli ste da ima prevelik broj zaposlenih. Koje je tu rješenje koje Zagreb ne primjenjuje? Pa mislim, to sa Ustavnim sudom je stvarno potpuno sud. Uopće ta uredba po meni je jedna od najloših uredbi koje sam ikad vidio i žao mi je što gradska uprava nije stala na stranu oporbe koja je tražila da se niti ne usklađujemo sa novom uredbom jer je ta uredba nezakonita i neustavna. Tu zapravo kritizirate ministra Ćorića. Da, kritiziram ministra Ćorića koji mislim da je napravio potpuno suludu uredbu gdje mogu sad navesti samo neke primjere gdje taj fiksni dio usluge plaćaju jednako umirovljenik koji živi sam u kućanstvu i ne znam, kućanstvo od 10 članova. S druge strane, od poslovnih korisnika jednako jedan fast food i jedan shopping centar. To nema nikakve logike. A s druge strane, posebice što nije definirano koliki je taj fiksni dio u ukupnoj cijeni usluge, jer je upravo poanta da je taj fiksni dio što manji, a varijabilni dio je što veći, ako želimo doista financijski poticati ljude da što više odvajaju kako bi što manje plaćali. Na kraju se to izvitoperilo u situaciji u gradu Zagrebu gdje zapravo oko pola te cijene je fiksni dio na koji nikako ne možete utjecati. Čak da odvajate koliko god hoćete, da sve odvajate, vi dalje morate platiti taj fiksni dio. A i ovaj varijabilni dio, koji je samo opet 50% po tom prijedlogu bio, vi zapravo u više stambenim zgradama isto tako to nije varijabilni dio. Zato što budući da je zajednički spremnik ispred više stambenih zgrada, vi plaćate po volumenu, po broju odvoza, ali zajedničkog spremnika i onda čak i ako vi u vašem stanu odvajate, a vaš susjed to ne radi, na kraju se gleda prosjek koji je u volumenu tog zajedničkog spremnika po broju odvoza, vi plaćate jednako. Znači, uopće vas se ne stimulira. To nije, dobili smo sve neke vrećice od Čistoće. Moram priznati da ne koristim sve. Ne znam gdje bih zbio otpadom, na primjer, toliko dana u stanu u kojem nemam balkon. Dakle, kako uopće organizirati da to bude funkcionalno, da bude user-friendly, da se tako izrazim? Ma ne, može se naravno i sa većim brojem odvoza, posebice za bio otpad koji on... Ali opet s druge strane, ako se... Skoče 15 kg bio otpada čuvati u stanu? Pa mislim da nije pa upravo ako se poveća broj odvoza, onda neće to biti 15 kg. Ali je vrećica tolika. Kažem, to je ono što smo sad dobili. Dakle, kako to promijeniti? Što radi Ljubljana, a što ne radi Zagreb? Na kraju se pokazuje da i te vrećice nisu onoliko koliko piše na njima, tako da je to drugi problem i doista ne znam kako netko može napisati određenu litražu na vrećice, a da je na kraju ispadne 40% manje od one litraže koja piše. Međutim, postoje različiti modeli, skuplji, jeftiniji i tako dalje, čipirani vrećica, čipiranih kanti koje potpuno za kućanstvo svako individualiziraju otpad.
S druge strane, jeftiniji modeli poput švicarskog, gdje vi jednostavno plaćate, vi možete odložiti samo miješani otpad u specificirane službene vrećice, ajmo to tako reći, koje kupujete. I onda koliko, recimo, jedna ta vrećica košta 10 kuna, ako potrošite 5 vrećica, platit ćete 50 kuna. Ali postoji model da se zapravo na otpadu tek razvrstava otpad, jel, što se u Hrvatskoj zapravo i radi? Pa ovako, za pravi sustav odvajanja i da napustimo ove zelene otoke, što mislim da bi trebali, da doista pređemo u potpunosti od vrata do vrata skupljanje i odvojenog otpada, jedna kanta bi trebala biti za miješani otpad, jedna kanta bi trebala biti za sve suhe reciklante osim vjerojatno stakla, tu bi moglo doći do određenih problema, tako da za staklo bi trebao biti drugi sustav. I onda da u jednu kantu možete stavljati i papir, i plastiku, i metal. I onda ta kanta, kad kamion je pokupi, dolazi u sortirnicu i tamo se sortira. To bi bilo puno, znači manje bi zauzimalo prostora i na tim javnim površinama. I zašto je onda u Zagrebu toliki problem? Evo konkretno ću vas pitati ono što se u kuloarima govori. Postoji li u Zagrebu smetljarska mafija? Pa postoji, mislim, postoji sigurno, sad da li je mafija, to mora sud utvrditi, ali postoji, ajmo reći, smetlarski ili lobby, interesne skupine i u najmanju ruku monopol. Mi imamo sudske procese u kojima znamo koja su poduzeća i imamo i transkripte, razgovore, snimke između gradonačelnika i recimo Petra Pripuza, gdje jedan drugog zovu Leopardom i Kondorom i tako dalje, dogovaraju se oko natječaja za otpad i slično. Međutim, ono što je najveći problem je što mi imamo monopol. Grad Zagreb kad raspiše javni natječaj i dalje dođe jedna ponuda i opet te tvrtke od Petra Pripusa. I u tome je problem. Ali radi se o poslovima koje grad Zagreb preko svojih komunalnih poduzeća može raditi. I može ih onda naravno raditi jeftinije, jer ako je ovo monopol i ako je samo jedna ponuda ta koja će se javiti na natječaj, jer jedino oni zadovoljavaju uvjete, onda mogu i diktirati cijenu. I takva je situacija i u prikupljanju glomaznog otpada, u prikupljanju plastike, u prikupljanju metala i tako dalje. Znači, to je problem. I tko je dozvolio, da bude taj monopol? Kaže Petar Pripuz, nisam ja kriv što dajem jedinu ponudu i onda to bude drugi se ne javi na natječaj. Da. Ali kriv je grad Zagreb koji je to dozvolio. Imamo problem općenito javnog prijevoza u gradu Zagrebu, ali i parkiranja. Gradonačelnik najavljuje proširenje tih parkirnih zona. No, činjenica jest da osim centra grada, zagušeni su i drugi kvartovi. Vi navečer u Španskom, na Knežiji i Srednjacima, poslije 8-9 navečer ne možete naći parkiralište za osobni automobil, ljudi koji tamo žive. Kako riješiti taj problem? Pa sa sustavnom prometnom politikom koja bi trebala prije svega na neki način, kako idete prema centru grada, tako je to parkiranje sve skuplje i zapravo se stimulira da javni prijevoz koristite. I sigurno politika koju grad zastupa, gdje jedan dan tvrdi da treba što manje koristiti automobile u centru grada jer je zagađen zrak i Zagreb je po tome bio tih dana najgori ili drugi najgori grad po kvaliteti zraka u Europi. A onda s druge strane kaže ajmo ukinuti zonu zabrane izgradnje javnih garaža koja dovlači nove automobile u centar grada, koja je tamo na snazi uz prekide zbog Horvatinčićevog projekta i njegove iznimke 20 godina. I kažu ok, ajmo ukinuti tu zonu zabrane. Ako vi izgradite nove javne garaže u samom strogom središtu grada, znači ono što je jako bitno reći, to nisu garaže za stanare donjegradskih blokova, nego baš za posjetitelje u Donjegrad. Ako izgradite nove garaže, onda će ljudi dolaziti direktno do Trga Bana, do Cvjetnog trga. Evo sad se sprema, hoće garažu ispod Dolca, hoće garažu ispod HNK. A pazite, garaže ispod HNK, čemu? Tamo su ulice, gdje će ti automobili, kako će ih taj promet hoće primiti? Znate kako su ulice oko Trga Maršala Tita, iako Hasanbegović i dalje ne voli to. Čak je rekao da je to jedan od razloga zašto je glasao protiv GUP-a, jer se negdje i dalje spominje Trg Maršala Tita. Za mene i dalje Trg Maršala Tita. Te ulice su zapravo tako uske, osim sa jedne strane gdje je zeleni val, da jednostavno ne mogu se primiti svi ti automobili. S druge strane imate samo par stotina metara dalje, ispod srednjoškolskog igrališta, kod Mimare. A pored bolnice dječje imate već dogovorenu, niko se ne buni protiv te garaže, imate lokacijsku dozvolu, platio je grad studiju i godinama nije tamo napravio garažu. Znači, govorimo o garažama na obodu
Čini se da tamo nema investitora. Ma ne, ma, a tu je velik problem zbog dječje bolnice. Kako može biti investitora za garažu ispod HNK, a ne može 200 metara dalje kod dječje bolnice i za garažu ispod srednjoškolskog igrališta? To ne može biti problem, nego očito Bandić ima jednu fiks ideju, govori o tome često na skupštini, da ljudi koji dođu u HNK, da parkiraju se ispod HNK i liftom dođu na operu u HNK. I zato gura tu garažu. Potpuno suludo. Nastavit ćemo razgovor. Još jedan predah za reklame. Moj gost je Tomislav Tomašević iz platforme Zagreb je naš. Tomislav Tomašević, gost je Presinga, rekao ima ambiciju kandidirati se za zagrebačkog gradonačelnika. Evo, ne samo kandidirati se, nego biti gradonačelnik. Biti, dobro, to će građani odlučiti, ali što ako vas dočeka prazna blagajna? Vidimo, dakle, informacije da je Zagreb pred bankrotom, da je u dugovima. Najnovija informacija je da 7 zagrebačkih kazališta, dakle, nije dobilo novac od grada za studeni i prosinac, ukupno 5 milijuna kuna. To je samo jedan primjer. Kaos je i Bandić očito ide na metodu spaljene zemlje. Nakon mene potop. Pa tko dođe, vidjet će javnost da sam ja bio najbolji. I doista sad nema milosti u tome. Znači, mi upozoravamo na situaciju. Je li Zagreb prezadužen prema vašim spoznajama? Pa je. Je. Je i vrlo neodgovorno prikazuje zapravo svoje financijsko stanje i zapravo ga prikriva. I ovaj dopis je procurio u medije pročelnice Ureda za financije da nije ni mi kao zastupnici ne bi znali pravo stanje stvari. Međutim, jednostavno treba to početi rješavati sav taj nered i vjerujem da se dosta ušteda može naći upravo preko javnih nabava. Neka istraživanja su bila udruga građana poput Centra za mirovne studije. Analizirali su javne nabave u drugim gradovima i pokazali su upravo zbog ovih nekonkurentnih javnih nabava gdje se samo uvijek jedan ponuđač javlja, da dolazi do povećanih troškova čak oko 30% u prosjeku. Mi smo izračunali da se par stotina milijuna kuna samo u gradskoj upravi i još toliko u Zagrebačkom holdingu godišnje može uštediti samo na javnim nabavama. Tako da vjerujem. Zato što, naravno, pa sve se preplati, pa vidite sa žičarom, ona krene sa 300 milijuna kuna, a sad će završiti na 800 milijuna kuna. Ne samo to, nego evo, još jedan primjer te neodgovornosti. Ja ne bi tako, kako oni grade žičaru, ja ne bi lift u svojoj zgradi napravio. Zbog čega? Pa krenu graditi žičaru po jednoj cijeni, ugovore to sa izvođačem radova, da nemaju ni kunu osiguranu u proračunu. A već su ugovorili i krene se graditi žičara. I onda im izvođač radova kaže, poskupilo željezo, na tržištu građevine neka druga situacija, ajmo poskupiti još za 100 milijuna kuna ili nešto više. I oni kažu, ok. I još uvijek nemaju ništa osigurano, ni kune za to. I onda dođu, kad je skoro sve gotovo, radovi su u punom tijeku, skoro se treba otvoriti žičara, dođu pred skupštinu i kaže, dajte nam pola milijarde kuna kredita. Znači, jel vi možete sad zamisliti si, a pazite, govorimo o projektu, jednom od najvećih u kapitalnom projektu u zadnjih nekoliko godina. Jel vi možete zamisliti da vi recimo radite lift u svojoj zgradi da stvar bude još gluplja i luđa kada smo mi tražili, pa čekajte kako kredit, pa koja je uopće financijska računica, koliko vi mislite ostvariti prihoda, koja je cost benefit analiza, koliko će to zapravo koštati? Oni kažu, pa nismo to do sada radili. Krenuli smo u sve radove bez ikakve analize, troškova i sad smo to napravili jer nas je tražila banka da možemo dići kredite. Nakon što je sve već skoro gotovo. I sad bi meni recite, da vi idete graditi lift u vašoj zgradi, da li bi prvo bi valjda pogledali kako postoje liftovi. Onda bi vidjeli koliko imate novaca za koji lift, onda bi prvo osigurali novac i onda bi te krenuli potpisati neki ugovor sa izvođačem radova. Ali u Zagrebu se to tako ne radi. Zavisi ko održava zgradu. Vidjeli bi kako bi bilo. Desetak minuta do kraja emisije. Da ja održavam, tako bi bilo. Desetak minuta do kraja emisije. Idemo malo još i na ove nacionalne teme. Dakle, očekuju nas najvjerojatnije na jesen parlamentarni izbori. Tu postoji, dakle, osim ove platforme Zagreb je naš u Zagrebu, na nacionalnoj razini platforma Možemo. Što tu
namjeravate. Niste prije godinu dana baš polučili neki velik uspjeh na europskim izborima. Bili smo novi, tek tri mjeseca smo se osnovali. Kakav prije. Kakav je plan? Idete li... Bilo je oko 2%, tako da ne mislite to loše. Uspjeh, posebice ako gledamo grad Zagreb, da su to bili parlamentarni izbori podijeljeni na ovaj način na izborne jedinice, mi bi u prvoj izbornoj jedinici prešli prag i osvojili saborski mandat. Tako da u toj perspektivi... Dakle, što je plan? Idete sa istim partnerima s kojima ste u Zagrebu ili ćete širiti tu koaliciju? Ja se nadam u najmanju ruku da ćemo ići sa istim partnerima i razgovori su u tijeku. Naravno, to treba izglasati i stranačka tijela jednih, druge i treće stranke, ali očekujem da ćemo širiti tu koaliciju. I naravno, to će biti zeleno-lijeva nekakva politička platforma. Na koga bi još tu mogli širiti? Imate li neke ideje? Pa vidjet ćemo za početak sa postojećim partnerima kako će ići razgovori. To su Nova ljevica? Ne, Nova ljevica i Orah su, s njima smo već izašli na europske izbore i nekako doista vjerujem da će doći do te koalicijske suradnje i mislim da je to samo pitanje vremena i tehnike, ali naravno moraju to i članovi potvrditi. Kod nas to izglasavaju doslovce svi članovi direktno demokratski. Što se tiče isto tako postojećih partnera... Mislite li da ima prostora u Hrvatskoj za zelenu lijevu politiku? Vidimo u Europi dosta raste zelena politika i u Austriji, u Njemačkoj, u Francuskoj. Kod nas baš i ne. Pa ima prostora za to, zato što ne postoji ništa u parlamentu lijevije od SDP-a. Ne postoji ništa u parlamentu što je zeleno. Vidimo da i teme poput klimatske pravde, socijalne pravde i tako dalje, da postoje itekako bitne teme pa i u Hrvatskoj, pa i čak među mlađim generacijama. I ja sam uvjeren, posebice ovaj spoj neki zapravo aktivizma, ljudi koji su se već dokazali u borbi za opće dobro i u Zagrebu, i u Dubrovniku, i u Puli, i u Rijeci i tako dalje, da taj spoj i aktivizma i stručnosti da imamo iskustva, da imamo znanja, da znamo o čemu pričamo, da znamo koji su problemi, da znamo kako ih riješiti, a da u isto vrijeme imamo i neki taj kredit iz prošlih borbi za javno dobro, da će to građani prepoznati. I uvjeren se da ćemo ući u Hrvatski sabor. I pazite, ako smo mogli, doista ja bih rekao, mislim da mogu to reći bez lažne skromnosti, da smo promijenili dinamiku u gradskoj skupštini. Našim ulaskom, to je bilo naše obećanje biračima. Mi smo rekli, ukoliko uđemo u gradsku skupštinu, ništa više u gradskoj skupštini neće biti isto i mislim da se to vidi. Mislim da se to vidi koliko ljudi prate gradsku politiku, mislim da se to vidi da Bandiću nikad teže nije bilo u gradskoj skupštini i ja samo mogu obećati da ćemo takvu dinamiku prenijeti i u Hrvatski sabor. Pratite li ovu unutarstranačku kampanju u HDZ-u? Kako vam se čini? Dakle, dva tabora. Pa ništa, mogu... Skreće li mogu, HDZ sad još više udesno, samim time i hrvatska politika? Mogu paliti TV, uzeti kokice i vidjeti kako idu u ove bratoubilačke ratove. Mislim, ima tu puno neiskrenosti. Vidjet ćemo, evo, recimo, konkretno me naravno najviše zanima rezultat tih unutarstranačkih izbora i s obzirom na GUP. Tu će se vidjeti, s jedne strane, Plenković bi morao objasniti kako je promijenio stav oko GUP-a, koliko on postane i dalje predsjednik HDZ-a. S druge strane, ako pobjedi ova druga struja, i, znači i Milijan Brkić i Miro Kovač su rekli da treba glasati protiv GUP-a. Tako da mislim da tu će se tek trebati vidjeti zapravo hoće li se skočiti u usta pred parlamentarne izbore, kako će oni isto tako koalirati sa Škorom, neće koalirati, međutim tome previše ne zamara niti zanima. Čini li vam se da cijela hrvatska politička scena malo skreće u desno i sa Škorom, ali i s ovom bitkom u HDZ-u gdje je važno biti što više desno? Pa ja mislim da do neke mjere skreće u desno, ali isto bih rekao da skreće i u lijevo. Mislim da je isto tako Katarina Peović ostvarila dosta dobar rezultat na predsjedničkim izborima. Pa 1% i nije neki rezultat. Pa dobro, ali mislim da je to ok rezultat s obzirom na neke druge kandidate koji su bili u zvijezdama medijskim, Kovani i tako dalje. S druge strane, ali mislim da je trend u Europi zapravo i u svijetu da, pa vidite što se dešava i u Velikoj Britaniji, što se dešava u SAD-u, vidite zapravo i sa Corbynom, vidite sa Sandersom, ako pratite znači konvencije i predizbore u demokratskoj stranci. Znači, jednostavno ljudima je dosta statusa quo, ne žele više stranke centra koje kako, obećavaju kako u tom smislu isto. Gledate na SDP i na najavu Bernardića da želi biti premijer? Pa mislim da SDP ima veliki problem, da ima potpuno iste ljude, iste ideje i isti način političke borbe, a očekuje da će se dogoditi drugačiji rezultat.
i tu jedino ukoliko jedino doista vjerujem da za hrvatski zapravo za hrvatsku ljevicu da je doista nužna alternativa SDP-u koja će ući u parlament i koja će stalno SDP-u puhati za vratom, biti na neki način i korektivi koje neće dozvoljavati SDP-u da nema konkurenciju i da onda može se dozvoliti stvari poput zračne luke Franjo Tuđman, pregovora sa šatorašima i šta sve ne. Jer jednostavno nemaju konkurenciju. Oni mogu pomicati se prema centru koliko god hoće jer ih boli briga što niko neće uzeti te lijeve birače. Ali mislim kako da vam se čini Bernardić smislu, kao kandidat za premijera? Pa ne, potpuno neuvjerljiv. Potpuno neuvjerljiv i ja stvarno ne znam kako oni misle na taj način dobiti izbore i dobiti HDZ. A s druge strane, što se tiče ovo ljevice i desnice, možemo vidjeti u gradskoj skupštini. Prvi puta je s nama ušla ljevija od SDP-a stranka, zelena stranka u skupštinu, a isto vrijeme je ušla i krajnja desnica. No, evo, Milanović je pobjedio na neki način opet lijevi kandidat, prema vama vjerojatno ne dovoljno lijevi, da, ali svako. Čini se da se ipak ti birači kad imaju izbor ili na neki način ujedine, barem je tako sada ispalo. Pa naravno, mislim, glasaju za manje zlo, što se kaže, jel? Što očekujete od Milanovića? Evo, u utorak je inauguracija, puno skromnija nego smo imali priliku prije vidjeti. Pa dao bi mu još mjesec dana, što se kaže, prije nego što ga krenemo kritizirati, da ipak sjedne na tu svoju funkciju i onda nećemo imati milosti. Ko što nismo ni imali kada je bio premijer, kada je htio u koncesiju postojeće izgrađene autoceste dati Goldman Sachsu i na taj način bi na 40 godina Hrvatska izgubila uopće moć upravljanja autocestama kao ključnom infrastrukturom i za razvoj, i za turizam, i za izvoz, industriju i tako dalje. Tako da isto oko zaštite okoliša ne moram ni govoriti svih štetnih ekoloških projekata koje je njegova vlada htjela gurati. Tako da čekam, naravno to su potpuno druge oblasti. Samo inauguracija skromna, 39 uzvanika, pa, je li to dobar znak? Pa evo, ja to pozdravljam u svakom slučaju. Neki s ljevice čak kritiziraju da je to možda previše elitistički. Ne, mislim da u Hrvatskoj treba malo više skromnosti u politici i mislim da u tom smislu i malo, kako bih rekao, mislim da je takav potez na neki način neočekivan za cijelu javnost i za mene je pozitivan. Ja stvarno ne vidim nikakvog smisla od nekih maskembala na Markovom trgu sa stotinama uzvanika, a posebice kad se sjetim ko je sve na tim maskembalima sjedio na Kolindinoj inauguraciji u prvom i drugom redu. Na samom smo kraju emisije, još dvije minute. Ono što možda ne znaju gledatelji, osim da ste aktivist, zeleni aktivist više godina, da ste zapravo i u Cambridgeu magistrirali na području okoliša, društva i razvoja, da zapravo vaš stalni posao je da ste programski voditelj Instituta za političku ekologiju, ali evo, najavljujete nastavak političke karijere i kandidaturu za gradonačelnika. Kako uspijete pomiriti i taj posao i političku karijeru i koliko vam to iskustvo, dakle, magisterija iz okoliša i društva i razvoja pomaže u bavljenju politikom? Pa rekao sam, mi smo kao i kao Zagreb i naš i kao platforma možemo spoj znanja i borbenosti. I mislimo da je to ključna dobitna kombinacija koja hrvatskoj politici konačno treba. Ljudi koji znaju o čemu pričaju i znaju kako riješiti probleme, a s druge strane ljudi koji su se dokazali da su nepotkupljivi, da su hrabri, da su beskompromisni i mi ćemo i dalje nastaviti tako i u Hrvatskom saboru. I iz te perspektive, naravno, nije lako pomiriti posao. Ljudi misle da sam kao gradski zastupnik i zapravo profesionalni političar poput zastupnika u Hrvatskom saboru. Jako puno ljudi mi se javlja, pokušavam im pomoć koliko god mogu u slobodno vrijeme, to izvan radnog vremena, ali jednostavno isto tako je. Naravno, za politički rad je bitno i biti profesionalno plaćen, to je nužno. Zastupnici u gradskoj skupštini imaju neki paušal, je li? Da, za sjednice kada se pojave na njima, koje su jednomjesečno. Dakle, imate svoj posao uz to. Da, imam svoj posao. Ali kažem, ja naravno mislim da je za svaki politički rad bitno biti plaćen, jer inače bi se politikom mogli baviti samo ljudi koji su rentijeri, bogataši i tako dalje, koji ne zarađuju od rada, jel? Koji ne žive od svog rada. Vidjet ćemo, evo, pred vama su izbori za Sabor, a onda i za gradonačelnika Zagreba. Bit će prilike da i ostvarite ove neke vaše planove. Hvala vam večeras. Pa ja sam uvjeren da će biti vrlo brzo prilike. Hvala vam, bio ovo Tomislav Tomašević. Poštovani gledatelji, hvala vama što ste bili uz Pressing. Budite s nama i sutra. Dolazi nam politolog Dragutin Lalović. Komentirat će aktualnu političku situaciju u Crnoj Gori, ali i u Hrvatskoj. Hvala na pozornosti. Ostanite uz N1.